Doktor Semir Osmanagić, danas mi je posebno zadovoljstvo da pozdravim Vladislava Vladu Šestana iz Zagreba. Semirovih pet pitanja Vladi Šestanu. Prvo pitanje, ko je Vlada Šestan? Evo Semire, hvala ti što si me primio ovdje i što možemo razgovarati i vidjeti sve ovo zanimljivo. Ja sam Vlado Šestan, ja sam turistički radnik, od negde tek 40. godine inače sam završio veterinu, pa sam isto doktor, ali počeo sam se baviti turizmom onog dana kad sam shvatio da mi materijalna dobra koja sam do tada ganjao, automobile, kuće, ne predstavljaju neko veliko zadovoljstvo nego ono što radim. Onda sam prešao u turizam i od tada sam bio i direktor velikih agencija u Hrvatskoj, imao sam i svoju, a prije 5 godina sam se preformulirao u turističkog novinara. Tako da imam portal Travel Advisor i mrežu grupa na Facebooku, TikToku, LinkedInu i bavim se promocijom destinacija i lijepog i zdravog života. Divno, kako se postaje Vlado Šestan? Pa to je jedan dugogodišnji trud, cijelogodišnji ili može li rečeno životni put i danas je to nekakva ona santa iznad mora, znate da se uvijek vidi samo jedan mali dio sante, većina je dole. Danas to jako lijepo izgleda kad sam 200 dana godišnje na putovanjima po najljepšim mjestima na svijetu, međutim, niko me nazove bez veze, ja moram isporučiti neki sadržaj za to i moja misija je da naučiti ljude putovati, naučiti ih da je svijet lijep, zanimljiv, da su svi ljudi isti, da svi ljudi bez obzira na kojem dijelu planete imaju iste želje. Ja to kažem ovako vrlo jednostavno, svi ljudi žele isto, a to je ne raditi, lijepo živjeti. Niko ne voli raditi, ako ne mora. Tako da evo, ja, to je moja misija, približiti Balkancima, Hrvatima, Srbima, Bosancima, Hercegovcima i ostalima, ali isto tako naše krajeve približiti svijetu. Divno. Treće pitanje, Vlado i duhovnost? Pa, duhovnost je nešto bez čega se ne može. Duhovnost je nešto što nam pruža zadovoljstvo, ono unutarnje, jer ako nemamo razvijenu duhovnost, onda nemamo u sebi niti sreću, onda nismo sami sebi dobri i dovoljni, a to znači da nismo dobri i dovoljni i drugima oko sebe. Ljudi koji su duhovni, oni ne rade zlo nikomu ili jednostavno ne mogu. Ja sam prošao puno tih tečajeva u doba još prije 20 godina kad se pojavili, možeš se sjećati Excalibur, pa Reiki, pa Silva metoda, sve to u nekoj fazi oko 40. bilo jako zanimljivo i onda sam shvatio da je u principu to, da je čovjek mora biti na jednom drugom nivou kako ne bi trčao za materijalom. Četvrto pitanje, gdje sebe Vlado vidi za 5 godina? Za 5 godina nakon što sam došao ovdje i vidio kakve sve blagodati nam čine ove piramide i tuneli, baš si počeo razmišljati o tome da ne bi bilo loše i ovdje doći na duže vrijeme. Dobro, pa mi se gledajte. Pravit ćemo drugi intervju za 5 godina. Da, gledajte, mi smo, kao što ste vi danas rekli u jednom drugom intervju, zašto bi, ko je izmislio granice, čem to uopće služi, pa mi smo iz jedne druge države gdje granica nije bilo i svi smo mi jednaki. I posljednje peto pitanje. Evo, proveli ste 2 dana, vrlo intenzivno, obilazeći naše arheološke lokacije, čuli ste naučne argumente, duhovne, ljekovite, osjetili ste malo i nas kao kulturnu oazu. Sa kakvim impresijama, kakvim dojmovima idete natrag? Šta ste vi ovo u našoj Bosanskoj dolini piramida, tunelima, parku vidjeli i naučili? Naučio sam puno stvari, baš puno stvari u 2 dana. Prva stvar, dakle, tu uopće nema više dilema da li to jesu piramide ili nisu. One su tu. Dakle, kad je piramida takva kakva je, odgovara nekakvim postulatima, što znači da je piramida, da kako je okrenuta prema stranama svijeta, znači ako se zakopa metar, dva ili više u zemlju, ispod toga su neke ploče, te ploče su tu, možemo možda razgovarati da li ih je neko gradio ili ih je neko samo pločao ta brda, međutim, to je velika stvar. Druga stvar je ovoga, su ti negativni i oni, sve te vibracije, sve te senzacije koje možda doživljavamo na jednom podsvjesnom nivou, možda ne u prvom mahu fizičkom, ali se osjeća jedan poseban mir i osjeća se jedan prijateljski duh i ono što je tu važno, ne samo ti starinski artefakti, nego i ljudi koji su tu. Dakle, ljudi su vrlo pozitivno, prijateljski nastrojeni, pa i u Vitezu, u Visokom, u običnom restoranu i kafiću, a pogotovo ovdje oko tunela. I to mi se najviše sviđa.
Divno, hvala vam velika, uvijek ste dobrodošli. Hvala ljepo.